Lektira preobrazba. Prepričavam pripovjetku preobrazba ili preobražaj. Moj kratak sadržaj stane u nekih 10 minuta. Napravio sam i kratku analizu dijela, izdvojio knjižne elemente i na kraju zaključak. Pozdrav svima, ja sam Filip Kralj Lektira. Dobrodošli na Lektire HR. Pripremio sam kratak sadržaj jednog dijela koje je obilježilo prvu polovicu europskog 20. stoljeća. Preobrazba ili preobražaj. Autor je Franz Kafka. Pripovjetka govori o liku koji prođe kroz veliku promjenu, pretvori se u insekta. Ali ne traži objašnjenja zašto mu se to uopće dogodilo, nego nastavlja sa normalnim životom kao insekt. Njegova sudbina je sad u rukama drugih i ne može utjecati na odluke. Pisac ni u jednom trenu ne iznosi svoje mišljenje ili komentare, sve poput nekog bizarnog izvješća u novinama. Da ne dužim previše, bacamo se odmah na kratak sadržaj, ali prije toga kratak presjek književnih elemenata i naravno nabacite like i subscribe na kanal za više lektira. Književni elementi, književna vrsta, pripovjetka, mjesto radnje, stan obitelji Samsa. Vrijeme radnje je nedefinirano, zapravo suvremeno pišćevo doba 20. stoljeće. Tema, preobražaj glavnog lika u kukca. Ideja, izazivanje netolerancije društva prema onima ili onome što nije uobičajeno. Kratak sadržaj. Prvo poglavlje. Gregor Samsa se budi i svača da se pretvorio u divovskog insekta. Pregdava svoje tijelo, brojne tanke nožice, tvrda leđa i razdijeljen trbuh. Pita se što mu se to dogodilo ili to sve samo san. Promatra svoju sobu, pa mu pažnju skreće slika na zidu. Izrezao je sliku neke žene iz časopisa i okovirio ju je, a sad mu se čini slika nekako mala. Želi se vratiti spavati, ali svača da se ne može prevrnuti na stranu i da mu ostaje samo jedan položaj u kojem može spavati. Tada počinje razmišljati o svom poslu trgovačkog putnika. Mrzi putovanja i brine ga činjenica da je ni jedno od poznanstava koje stvari nikada nije ništa više od toga, samo poznanstvo. Zatim osjeti svrbež na svom trbuhu, pokušava se počešati, ali ne sviđa mu se taj osjećaj. Nastavlja razmišljati o svom poslu i o tome koliko mrzi rano ustajati. Njegov šef se ponaša kao tirani i Gregor bi davno dao otkaz da ne mora uzdržavati roditelje koji svom šefu duguju značajan dug. Želi ustati i uhvatiti vlak u 5 sati jutro, ali svača da je prošlo 6.30 i da je sigurno propustio alarm na budilici. Već je zakasnio na posao, što je već sad sigurno postao skandal. Ali mislim da bi bilo sumnjivo sada zvati i javiti da je bolestan, jer Gregor nikad nije bio bolestan u 5 godina koliko tamo već radi. U svakom slučaju, Gregor se osjeća dobro. Malo pospano, pa ne vidi razlog zašto ne bi otišao na posao. Znači, onak, ne vjerujem. Lik se pretvorio u kukca i prvo što misli je što će reći šef na poslu jer on kasni. U tom trenutku ga počinje zvati majka i dok joj odgovara osjeća da se njegov glas mijenja. Zatim ga i otac i sestra dozivaju, a Gregor im govori da ustaje. Pokušava kontrolirati promjenu u svom glasu i vjeruje da je to neki početak prehlade. Sestra pokušava ući u sobu. Ne može kontrolirati svoje noge, pa umjesto toga pokušava pomaknuti donji dio tijela iz kreveta. Ali ispada da se taj dio njegovog tijela najteže kreće i najosjetljiviji je na bol. Zatim pokušava pomaknuti gornji dio tijela, što ispada lakše, ali tada shvaća da bi izlijedio glavu da tako padne iz kreveta. Prolazi iz 7 sati. Gregor pokušava leći i smiriti se, nada se tako riješiti situaciju. Zatim se pokušava izbaciti iz kreveta, nada se da će sletiti na svoja tvrda leđa. Odjednom zvoni zvono na vratima. Prokurist, uredski službenik, ulazi u stan. Gregor se ljuti što on sumnja u njega pred cijelom obitelji, a samo je malo zakasnio. U ljutnji Gregor se zaljulja iz kreveta i pada na pod. Gregorov otac traži od njega da otvori vrata, njegova majka pak objašnjava službeniku da je Gregor sigurno bolestan i da inače nikad ne kasni jer misli samo na svoj posao. Čak nikad ne izlazi van. Gregor odbija otvoriti vrata, a njegova sestra počinje plakati u susjednoj sobi. Gregor ne razumije zašto njegova sestra već plaće, jer još uvijek nije u ozbiljnoj opasnosti od otkaza i samo želi da ga ostave na miru. Prokurist se na ljuti, bijesno kaže Gregoru da je šokiran njegovim ponašanjem. Govori mu da sumnjaju zašto Gregor nije došao na posao, nedavno su provjerili neke njegove novčane isplate. A službenik je sada nesiguran ili to razlog Gregorovog ponašanja. Gregor se brani i govori prokuristu da pati od laganog indisponiranja, u prijevodu i raspoloženje, ali će se uskoro vratiti na posao. Gregoru se glas toliko promijenio da niko ne razumije što govori. Njegova majka vjeruje da je bolestan, pa šalje Gretu, Gregorovu sestru, polječnika liječnika i Anu služavku po bravara. Gregor je zadovoljan što su mu napokon spremni pomoći, pa uspjeva doći do vrata i ustima okrenuti ključ od vrata. Ali kad ugleda krupnog insekta, prokurist odstupi. Gregorovo meka se one svijesti, a otac stisne šake i počne plakati. Gregor moli službenika da šefu precizno iznese podatke onome što je vidio i da se zauzme za njega. Kaže da mora financijski osigurati svoju obitelj i da će se rado vratiti na posao usprkos današnjim poteškoćama. Da, pretvoriti se u kukca, to je Mala podiškočica. Moli prokuristu da ne odlazi bez da se složi s njim. Prokurist se nastavlja udaljavati do Gregor još govori. Gregor svača da bi ako prokurist ode s trenutnim mišljenjem kako ima, ipak mogao dobiti otkaz. Pokušava popraviti situaciju pa se napokon spušta na noge, ali tada primijeti da mu je majka ustala. U strahu se nasloni na stol i uhvatila lonac za kavu. Gregor stisne čeljust i to ju uplaši pa ona pokušava pobjeći. Taj kaos daje prokuristu dovoljno vremena da pobjegne iz stepenice. Gregorov otac hvata štab za hodanje i maše pred njim i udara nogama da otjera Gregora natrag u njegovu sobu. Gregor se pokušava povući, ali ne ide. Polako se okreće, ali ne uspjeva proći kroz vrata. Zaglavio je. Otac ga gura do zada i zalupi vrata za njim. Drugo poglavlje. Gregor se budi u sumrak jer čuje kako neko ulazi i izlazi iz njegove sobe. Svača da mu je tijelo teško i bolno zbog načina na koji ga je otac gurnuo kroz vrata. Iznenada namiriše hranu koju mu je ostavila sestra. Komadić je kruha u mlijeku što mu je prije bilo omiljeno jelo. Ali mlijeko mu je sad postalo odbojno i ne može ga piti. Gregor primjećuje da njegov otac ne čita novine kao obično a u stanu vlada potpuna tišina. Čuje kako se vrata njegove sobe otvaraju i brzo zatvaraju i pokušava nagovoriti nekoga da ostane, ali vrata su sad zaključana i niko ne ulazi. Svača da se u sredini sobe osjeća neugodno, pa se povlači ispod sofe. Smatra da mora dati sve od sebe i pomoći obitelji da riješi trenutnu situaciju. Ulazi Gregorova sestra i kad vidi da se Gregor sakrio ispod sofe, odnosi mlijeko. Zatim mu donosi raznu hranu da vidi što će od toga pojesti. Ona odlazi i Gregor izlazi ispod sofe. Otkriva da uopće ne može jesti svježu hranu, već samo pokvareni sir i povrć. Njegova sestra se vraća, baca sve što nije pojeo i odlazi. A Gregor se dalje skriva ispod sofe. Ne želi da sestra vidi na što liči. Nakon toga, sestra ga nastavlja hraniti u trenucima kad njihovi roditelji odu na spavanje niko ne razgovara s Gregorom, jer prepostavljaju da on ne može razumjeti što govore. On može samo slušati razgovore koji se vode iznad njegovih vrata. Obitelj o njemu puno raspravlja, pogotovo jer niko ne želi s njim ostati sam u stanu. Služavka kad sazna za Gregorovu preobrazbu, daje otkaz i ostavlja Gretu i mamu da same pripremaju obroke. Iz njihovih razgovora Gregor otkriva da njegova obitelj ne jede puno. Otac obitelji objašnjava financijsku situaciju i da koristi novac koji je uštedio od svog starog posla, koji je propao, Gregor nije znao za taj novac. Kad se posao njegovog se raspadao Gregor se bacio na posao i napredovao da se može financijski brinuti za svoju obitelj. Sretno se sjeća tih vremena, ali i toga da su se navikli da ih on uzdržava. Jedino je sa sestrom održavao od čvrstu vezu. Od novca koje je zaradio, htio je poslati u konzervatori da uči svirati violinu. Sazna je i da je obitelj, osim novca koji je ostao od očevog posla, uštedjela i dobar dio od Gregorove plaće koju im je ostavljao. Bilo im je dovoljno za život najviše dvije godine i trebalo je biti samo za hitne slučajeve. Svaki put kada se spomene novac, Gregor osjeća sram. I evo nas na pola puta. Vrijeme je za čaj. Dok ja pijem čaj vi nabacite jedan like i subscribe jer ako vam ja neću prepričavati elektire ko će. Pauza gotova, idemo dalje. Uživa gledati kroz prozor, ali ubrzo otkriva da mu se vid pogoršava, pa više ne može razabrati kuće u svojoj ulici. Njegova sestra prolazi kroz sobu svaki put kada uđe otvoriti prozor, kao da ne može podnijeti da bude u sobi s njim bez otvorenog prozora. Kad shvati koliko je uznemirena njegovim izgledom, Gregor smišlja način da se pokrije plahtom da ga on uopće ne vidi dok je u sobi. Gregorovi roditelji ne ulaze u njegovu sobu, a njegova sestra im se prednosi gregorova majka moli da ga vidi ali ostali joj odgovaraju od toga gregor misli da želi vidjeti majku jer ona može razumjeti stvari bolje od njegove sestre u međuvremenu gregor otkriva da gubi interes za hranom i da uživa u penjanju po zidovima i stropu čitave noći leži i ne radi ništa kad je njegova sestra to primijetila odlučila je ukloniti sav namještaj da ima više mjesta ne može sama micati namještaj a boji se moliti oca za pomoć pa greta pita majku ulaze u sobu ali teško im je pomaknuti komodu gregor čuje mačin glas i shvaća da zapravo želi zadržati svoj namještaj. Iako ga ometa u kretanju, ipak ga drži povezanim s prošlosti. Gregor odlučuje vratiti svoj namještaj. Kad izlazi iz njegove sobe, on se izlači ispod sofe i odlučuje zaštititi sliku žene u krznu koja je obješena na zidu. Penje se na zid i pridržava za sliku. Greta i majka ponovo ulaze. Kad vidi Gregora, majka se onesvijesti greta odlazi po lijek za majku Gregor je želi pomoći pa ju slijedi kad se okrene i ugleda gregora iza sebe greta baci bocu lijeka potrči u njegovu sobu i zaključa se gregorov otac se vraća kući i otkriva da je gregor izašao iz svoje sobe i da se zbog njega majka onesvijestila gregor je sad zarobljen u dnevnoj sobi ne može pobjeći od oca koji ga progoni i baca jabuke na njega jedna jabuka mu jako ozljeđuje leđa pa se više ne može pomaknuti dok pada u od boli gregor vidi majku kako trče prema ocu i moli ga da po štedi život njezinog sina treće poglavlje gregora ozljeda toliko boli da mu se teško kretati i ne može se više penjati po zidu u međuvremenu otac shvaća da je gregor obitelj a ne neprijatelj obitelj sada ostavlja vrata sobe otvorena da može gledati kako sjede za stolom dok je on skriven u mraku Gregor se sjeća ljudi iz svog prošlog života i razmišlja o činjenici da su se sada udaljili od njega i da ne bi pomogli ni njemu ni njegovoj obitelji. Također manje razmišlja o svojoj obitelji, a više o načinu na koji ga zanemaruju. Sestra mu više ne smeta kad mu donosi hranu, iako brzo i slabo čisti njegovu sobu, insistira da bude jedina koja to radi tako jednom majka čisti sobu pa Greta viče na nju. Gregor je bijesan što nisu zatvorili vrata i poštedjeli ga buke. Gregorova soba polako postaje prostor za odlaganje smeća, sve što im nije potrebno premještaju i bacaju u Gregorovu sobu. Gregor otkriva kako ima malo prostora za kretanje, ali uživa u premještanju smeća. Gregorova obitelj uzima podstanare. Bradati podstanari su pažljivi kada je u pitanju čistoća i red. Obitelj potpuno ignorira Gregora, a on uskoro gotovo u potpunosti prestaje jesti. Obitelj sada jede u kuhinji, Gregor gleda stanare kako žvaču i shvaća gladuje do smrti nema zube i ne može jesti ljudsku hranu tako jednom greta počinje svirati violinu u kuhinji a stanarije mole da dođe u dnevnu sobu i svira za njih gregor je čuo sestru da svira violinu pa je i on provirio stanovnici primjećuju gregora i gledaju ga s čuđenjem i divljenjem njegov otac pokušava ih odvesti natrag u sobu ali oni se zaustavljaju na pragu obavještavaju ga da svi otkazuju najam u tom trenutku gregorova sestra istupa stupa naprijed i agresivno govori roditeljima da su dovoljno dugo pazili citiram čudovište i da ga se sada moraju riješiti. Otac pita kako da ga se riješe, na što Greta nema odgovor. Smatra da i Gregor može razumjeti i insistira da ako je to stvarno Gregor, sam ode i ostavi ih na miru. Gregor se pokušava okrenuti, a Gretu hvata panika, napokon uspjeva bolno ući u svoju sobu, a njegova sveta lupa vratima i zaključava ih. Gregor se sjeća ljubavi prema svojoj obitelji i shvaća da mora nestati. Potpuno se slaže sa svojom sestrom. Gregor u zoru Umire. Dvorkinja dolazi sljedeći dan i nalazi ga mrtvog. Prenosi vijest obitelji. Oni prvo zahvaljuju Bogu, a zatim se povlače u roditeljsku spavaću sobu tugovati. U tom se trenutku pojavljuje otac i govori stanarima da odu kad su već otkazali najam. Oni se prvo protive, ali ovaj postaje nasilan, pa se oni preplaše i brzo odlaze. Nakon svega, obitelj odluči zajedno prošetati. Dvorkinja ih napokon obeštava da je leš uređen, u prijevodu. Riješila ga se. Dok dvorkinja odlazi, otac najavljuje da će je na večer otpustiti. Voze se tramvajem iz grada i činim se da budućnost ne izgleda loše, jer njihovi poslovi će vjerojatno postati bolji i uskoro će moći pronaći novi manji stan lakši za održavanje. Gospodin i gospođa Samsa iznenada shvaćaju da je njihova kći odrasla i postala vrlo lijepa, pa je vrijeme da je potraže muža. Zaključak. Jako je teško shvatiti poruku ovog dijela jer ima mnogo poruka i svaka je jednako točna. Ali mislim da samim time što ga je obitelj odbacila govori puno o njima i tome kakvi su. Ali to ne vrijedi samo za njih. To vrijedi za sve koje odbacuju one koji su drugačiji ili one koje su se promijenili. Bez obzira kakav je neko, njegova obitelj bi uvijek trebala biti uz njega, a ne ga se sramiti ili ga skrivati. To je to. E da, u komentarima ostavite koju lektiru želite sljedeću i nemojte se sramiti podijeliti s prijateljima. Možda njima treba pomoć oko To Do sljedećeg čitanja. Pozdrav!